dragi slušatelji i gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gozdana. Evo nas već u srijedi, još tri emisije do kraja tjedna. Danas ćemo se baviti jednom sjajnom temom. Bili osviješteni ili ne, trebali biste postati, jer nam se bliži Svjetski dan svjesnosti o autizmu. Upravo nam je to današnja naša tema. Ja sam u društvu jedne super mame iz Friendofona, Jesmine Kundić. Dobrodošli. Hvala. Ivana je Francisković Olrom, koja je, pa ja mislim, lice koje poznajete već, spisateljica, aktivistica, ekologija, sve na jedno mjesto. Bog, hvala, dobrodošla. Dobro jutro svima. Jasmina, najavila sam vas kao super mamu iz razloga što ste vi majka autističnog dječaka. Evo, moram vas pitati, što biste rekli, kakva je zajednica naša, koliko smo mi zapravo svjesni autizma i kako se ponašamo prema djeci i odraslim osobama koje boluju od autizma? Pa ovako, mi smo, ajmo reći, malo zagrebali prema autizmu kao društvo, odnosno mrvicu smo se otvorili na način da smo pokazali interes prema što to autizam je, ali još uvijek smo u nekoj fazi gdje, zbog toga što nam je autizam jako nepoznat i ako ti je nešto nepoznato, onda se povlačiš jer imaš strah od toga. Još uvijek smo, znači, u fazi da mi kao nešto bi kao društvo je prihvaćamo vas, ali ono što ja baš onako u svakodnevnom životu primjećujem je onaj trenutak kada se ta inkluzija, ajmo reći, treba dogoditi, ljudi jednostavno se povlače. Što ja ne osuđujem ljudi nisu educirani. Tako da možda još uvijek smo nekako tek na početku prihvaćanja autizma zbog, ajmo reći, to bi bila moja dijagnoza, jel, zbog nedostatka razumijevanja autizma. Što radite u udruzi Friendofon da zajednica možda reagira bolje? Pa mi smo Friendofon zapravo i osnovali primarno, pa su se onda kasnije razvile i druge aktivnosti, zbog toga da bi podignuli svijest u društvu o teškoćama autizma. I u principu nekako krenuli smo sa tim edukacijama za škole i vrtiće, gdje su naša djeca su tada bila Ninina i moja vrtićke dobi, i tada smo shvatili da zapravo u vrtićima ne postoji podrška odgojiteljima i asistentima koji rade u vrtićima, ta stručna podrška u smislu da je na raspolaganju stalno. Oni imaju stručnu službu, kao i svaka škola ima stručnu službu, ali to je jednostavno za rad sa djecom sa autizmom, koji mora biti kontinuirani, mora biti gotovo svakodnevni, to je nedovoljno. Znači, nemoguće da stručna služba poprati rad sa takvom djecom u vrtiću i u školama. A što mogu roditelji, evo, na koji način? Pa ovako, ja se vi mislim, prvenstveno kao roditelj nosite? Da, ja mislim da roditelji prije svega mogu onako najiskrenije utjecati na društvo. Stvarno mislim da taj posao roditelji mogu odraditi bolje od stručnjaka, jer svaki roditelj će govoriti iz srca, govorit će iz iskustva. Znači, nećemo mi pričati previše o teoriji. I znamo mi i teoriju da se, mislim, nužno nam je potrebna za svakodnevno funkcioniranje, ali mislim da poruka će biti najbolje prenesena ako je iz srca i ako ju živiš. Tako da tu roditelji po meni mogu najviše napraviti, dizanje svijesti društva, znači pričati o autizmu, voditi djecu u društvo, ne izolirati ih, pokušati pomoći nekome ko želi stupiti u kontakt sa tim djetetom. Znači, vi ćete možda imati potrebu se uspostaviti neki kontakt, neku komunikaciju, bilo što, ali u onom trenutku možda bi roditelj trebao prepoznati kada se osoba prepadne i možda malo onako biti podrška i toj osobi koja se želi podružiti sa autističnim djetetom. Kada ste vi dobili dijagnozu svog djeteta da je autistično? U trećoj godini, znači, Vilim je bio dijete koje je, ajmo reći, na početku djelovalo kao dijete urednog razvoja, u nekim područjima malo naprednije od djece ostale, i nama se u jednom trenutku dogodila ta regresija. Znači, regresija je kod njega se manifestirala kao regresija, znači gubitak stečenih vještina, a kod njega se to manifestiralo kao gubitak govora.
I to je bilo jako izraženo kod njega, ali on bio dijete koje u drugoj godini čisto izgovarao riječi, učio je pjesmice na pamet, recitacije je znao na pamet, znao neke slikovnice, cijeli tekst na pamet i uzeo bi slikovnicu i čitao ju kao čitao, jel? Znao ju na pamet i u jednom trenutku to je sve prestalo. Što su vam rekli? Mislim, to je... Pa što su rekli? Znači, najprije vi hodate okolo, ono, luda mater, nešto nije u redu s djetetom, svi vam govore, ne, sve je u redu s djetetom, to je faza. Uh-huh. I to je nekako, ja bih rekla, uobičajena priča, majka primijeti prva i onda počne vrištati. I to u svemu, da, tako točno. Je. I onda hodate, znači, krenete od pedijatra. Pedijatar jednostavno nema uvjete jer vi dođete na 15 minuta na pregled, tu se može ili ne može nešto vidjeti, nekakvo odstupanje. Pričate okolo, čitate, surfate i sve vas baca na autizam. Znači, Google me je vječito bacao u tom trenutku na autizam. Dijete mi ne odgovara na pitanja, dijete mi ne postavlja pitanja, dijete ponavlja riječi. Mislim, to je mene sve upućivalo na autizam i to je mene krenulo onako baš panika jako hvatati. I zapravo ja sam se u tih nekakvih prvih mjesec, dva nekakve moje sumnje borila i sa sobom i sa okolinom i sa djetetom. Uh-huh. I hvala Bogu na poznanstvima i druženjima. Imam prijateljicu koja je logoped. Uh-huh. I koju u principu sam pozvala kod sebe kući da malo provede s nama jedno jutro i ona je primijetila odstupanje, naravno da mi nije rekla na što sumnja, rekla mi je da uopće ne želi dijagnosticirati Vilija s obzirom da ga pozna i u principu ona nas je uputila da moramo krenuti dalje u nekakvu dijagnostiku. Kako je Vilim danas? Pa meni je on super, evo, ja, mene kad ljudi pitaju kako je on, meni je on super, meni se on čini jako zadovoljno dijete, čini mi se sretan, pa mislim, ja ne mogu reći da se naš život, da, ja u biti ne znam kako to izgleda kad imaš dijete urednog razvoja, kakav je to život, ali meni je ovo kako mi živimo i Vilim je meni sasvim normalno dijete, mi funkcioniramo, idemo na more, idemo na kave, idemo sve što drugi roditelji rade. Ono što nam možda malo nedostaje, odnosno dosta nedostaje, je to što ne možemo koristiti nekakve slobodne aktivnosti koje koriste djeca urednog razvoja, zbog toga što je Vilimu potrebna podrška. Podrška da bi sudjelovao u nekoj aktivnosti, bi trebala njemu biti u obliku nekog asistenta, pomoćnika, a naravno da u slobodnim aktivnostima to nemate osigurano. Može li se autizam izliječiti? Ne, ovako, autizam nije bolest i zbog toga se ne može niti izliječiti. Službeno se autizam zove kao poremećaj spektra autizma, ali evo baš sam bila u ponedjeljak na jednoj konferenciji koju su organizirale odrasle autistične osobe, koji su samo zastupnici i u principu ne slažu se niti one sa tim pojmom poremećaj jer to je zapravo stanje. Znači, ne može biti poremećaj ako su vama neuronske mreže i cijeli živčani sustav drugačije umrežen. Znači, to je nekakav bit autizma i zbog toga te osobe funkcioniraju drugačije. Ono što, na što bi trebala biti usmjerena i terapija djece sa autizmom i cijelo društvo na što bi trebalo biti usmjereno je zapravo da se tim osobama omoguće uvjeti funkcioniranja u kojima oni mogu pokazati svoj najbolji potencijal. Mm-hmm. Znači, ako dijete ima senzorne teškoće, a mora ići u redovnu školu, odnosno ide u redovnu školu, škola je dužna osigurati mu uvjete u školi gdje će on biti manje opterećen sa tim senzornim inputima i gdje će on moći se usmjeriti više na nastavu. To je nešto što je, ajmo reći, nekakav temelj upisivanja djece u redovne škole, ali eto, nažalost, mislim da mi smo još jako daleko od toga. Dobro, jel mogu ovako pojednostaviti, da se ne naljutite, dakle, jel bi to mogli nazvati kronični poremećaj? Ne, to bi trebali nazvati stanje. Stanje. Tako je, da. Dobro, možda u ovom trenutku nas sada slušaju roditelji koji su tek dobili dijagnozu mm-hmm. autističnog djeteta. Možda netko sumnja kao što ste sumnjali i vi. Jel biste mogli dati nekakvu riječ podrške tim roditeljima koji su vjerojatno sad u strahu kako ste bili i vi? Pa da, definitivno. Zapravo ono što je važno da si roditelji, ja znam da se roditelji raspadnu u trenutku dobivanja
dijagnoze. Ono što je važno prije svega je da roditelj shvati, moram prvo sabrat sebe. Mm-hmm. Ne mogu pomoći djetetu ako sam ja u raspadnom stanju. Neće se ništa promijeniti sa djetetom ako vi par mjeseci isključivo radite na sebi i na svojoj mirnoći i na svojoj sigurnosti da vi ste tu za dijete, da ćete mu pomoći i da ste vi dobro. Ono što je dalje, ja bih svakako rekla svakom novom roditelju, novom u autizmu, da se umreži sa ostalim roditeljima. Jer kada vi vidite roditelje koji onako, ajmo reći, žive opušteno, žive normalno, mogu si i priuštiti određene stvari u životu i sa djetetom, mm-hmm, i možda eventualno i bez djeteta ako imaju neke uvjete da ih se da se dijete pričuva, onda to vam daje nekakvu možda vjeru u bolju budućnost. Aha, imamo autizam, ali gle, ovi žive normalno, oni funkcioniraju. Tako da u biti je sve u tome kako ćete se vi posložiti u glavi i kako ćete, ako ste vi u redu, vi ćete i prihvatiti taj autizam. I jako važno je da se protiv autizma ne borite, jer nećete autizam izliječiti. Znači, autizam je, dijete autistično je autistično. Njegov mozak funkcionira kao autistični mozak. Ono, probajte naučiti kako njegov mozak funkcionira. To će vam olakšati život. Mhm. U redu. Idemo se kratko odmoriti, onda ćemo se ponovno vratiti u emisiju Gost dana. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Jasmina Kundić i Ivana Francišković Olorom danas su moji gosti. Ivana, s obzirom da nam je 2. travnja svjetski dan svjesnosti o autizmu, od petka već počinju aktivnosti o kojima ćemo više čuti, no u sklopu tih aktivnosti ti si napisala eto nešto opet svojim kistom i stavila evo ovdje kod nas na ovaj stol. O čemu se radi? Radi se o slikovnici Tvrtko sakupi ih sve, koja je nastala za udrugu Frendofon i u suradnji sa Frendofoncima, što mi je jako drago jer smo dosta dugo i dogovarali tu suradnju i veselili smo se, imali smo sjajnu suradnju na ilustracijama za slikovnicu i vaš rezultat je jako lijep. S time da moramo iskoristiti priliku i pohvaliti udrugu Frendofon na svemu što radi. Tako je jedan predivan razvoj udruge u zadnjih nekoliko godina i predstava Semafor koja me je toliko dirnula da ja već dugo nisam plakala u kazalištu. Baš me... Jako mi je drago što Frendofon, osim što se bavi inkluzijom u smislu radionica i edukacija, zapravo i kroz neke kulturne programe i sadržaje pokušava prenijeti i dati podršku ne samo roditeljima koji jesu u takvim situacijama, nego i zapravo cijeloj populaciji, jer ova slikovnica prije svega je inkluzivna slikovnica, što znači da želimo pričati o različitosti. Uh-huh. I kada govorimo o autizmu kao stanju, onda je to stanje različitosti. Dobro, i, tko je sve radio na toj slikovnici osim tebe? Svi smo radili pomalo. Jasmina mi je puno pomagala u smislu vođenja kroz priču i kroz glavni lik koji je Tvrtko. On je učenik osnovne škole, malo veći džak. I on sakuplja češere. On je malo drugačiji od druge djece. To je u skladu, inače, za one koje ne znaju, sa Ivanom i prirodom i sve što je vezano za prirodu. Tako je. Većina toga što radim, kako u Panu, tako i privatno u Šumekima, znači priče koje pišem i sve što radim i u Panu i kroz Klijanca i Pupa, kroz neke edukacije, je zapravo vezano za prirodu, jer sam ja osobno nekakav, za neka svoja stanja utjehu upravo pronašla u prirodi. Tako da sam imala potrebu i ovu slikovnicu malo dodati tog sadržaja i mislim da smo dosta dobro to izveli. Tvrtko je dakle sakupljač češera, po tome se sigurno razlikuje od druge djece i jedan dan u školu, on inače svaki dan u školu nosi po jedan češer iz svoje zbirke i ima ga potrebu svima pokazati, jako mu je važno da ga svi vide i da svakome kaže kakav je to češer, gdje ga je našao, kojoj vrsti pripada i tako. I jedan dan ga zaboravi, ne ponese ga, bilo je to jedno stresno prijepodne i onda mu je cijeli dan tako jako stresan jer je ispao iz svoje rutine. I tu zapravo upoznajemo Tvrtka u svim njegovim, kako bih rekla, u svim njegovim stanjima, u svim njegovim emotivnim stanjima koje prolazi i dobiva podršku zapravo od
prijatelja u školi. A, tvrtko da. Inače, ta, samo da se nadovežem na autizam, znači ova njegova stanja, odnosno manifestacija tih stanja, je vrlo nepoželjno ponašanje. I sad mi smo htjeli objasniti kako do tih nepoželjnih ponašanja dođe i zašto. Jer ono što mi vidimo je samo raspad djeteta, da, da. A nitko ne zna uzrok tog raspada i karakteristika odmah ti si zločest. Te nije te dobro roditelj odgojio. Ali baš smo htjeli kroz slikovnicu onda prikazati zašto se taj tvrtko raspao u jednom trenutku u školi. Dobro, s obzirom da je ova slikovnica tiskana, jesu li u vašoj udruzi djeca već imala prilike vidjeti ovu slikovnicu? Pa jesu. Kako su reagirali, to ovako, je pitanje. Slikovnica nije namijenjena djeci s teškoćama u razvoju. Slikovnica je namijenjena djeci urednog razvoja. Da bi bolje razumjela, da bi prihvatila svoje prijatelje koji su različiti i da neko kojim bude jasno zašto, ne znam, jedan Vilim u školi ponekad viče. Uh-huh. I mislim da je to klincima možda najlakše prikazati upravo kroz slikovnice, kroz predstave, kroz neke priče koje... Znači, način kako ste radili predstavu, što je rekla Ivana, semafor, s obzirom da smo radili to predstavljanje i tu u ovoj emisiji, na taj način ste postavili i ovu slikovnicu. Tako je, cilj osvještavanja društva je jednog i drugog. S time da mi u slikovnici nigdje ne spominjemo autizam, nego je zapravo fokus slikovnice na različitosti, jer na koncu svi smo se ili ćemo se naći, ali sigurno se jesmo našli u životu u trenutku kada smo se osjećali drugačijima od drugih i možda nismo dobili adekvatnu podršku ili je jesmo dobili, da se osjećamo ugodnije u okolini u kojoj se nalazimo. Tako da slikovnica prije svega govori o različitosti, a onda tu možemo iščitati o čemu bi se tu sve još moglo raditi i zbog čega je tvrtko takav kakav jest. I sjajan je takav kakav jest. Mi na kraju priče on dobiva podršku. Tu smo već, on je malo veći dječak, tu smo već malo se dotaknuli teme nekih prvih simpatija i baš smo to nekako lijepo izveli i zahvaljujući ja sam prve simpatije već u vrtiću imala, pa sad ilustracije je radio Aleksandre Soares, to je nam je bila prva suradnja s njim i baš mi je drago da sam ga imala priliku upoznati. On nikada prije nije vidio Lastana, niti takvu ilustraciju s kojim smo mi ovdje odrastali. Mm-hmm. Aleksandra iz Portugala, i kad smo mu prvi puta rekli na šta nas podsjeća njegova ilustracija, nije mogao vjerovati jer baš je jako je slična, ali vrlo baš je, nismo već dugo vidjeli takvu ilustraciju u našim slikovnicama i prilagođena je baš tom nekom uzrastu i osnovnoškolaca. Da, da. Jako je vedra. Tvrtko je jako sladak. Evo, mislim ja da sam ono peti razred osnovne, možda bi se zaljubila u njega. Taman sam htjela pitati, tko zapravo, koja je to dob djece koja može ovo čitati i razumjeti? Slikovnica je namijenjena za sve. Ja nekako držim da priče koje pišem, u njima se može naći svatko. I odrasli i djeca, tako da vrlo, i priča je vrlo jednostavna, nije komplicirana. Ovo je jedna priča od priča koje nema toliko teksta. Više smo se fokusirali na nekakav tijek zbivanja i emotivne stanje koje prolazi tvrtko i kako se s time nosi on i kako se s time nosi okolina u kojoj se nalazi. Mislim da će svatko dobre volje naći u ovoj slikovnici nešto što će ga nadahnuti pa i potaknuti da otvorenije razmišlja o onima koji su drugačiji od nas. Slikovnica se može kupiti? Ne, ovako, slikovnica je tiskana i isfinancirana projektno. Znači, mi slikovnicu u ovoj nakladi ćemo podijeliti djeci, s time da svakako pozivamo djecu na uknjiguljicu u petak, ovaj petak u 17.30, u njihovo vrijeme je za priču, kada se neće čitat vrtko, nego će se čitat Plavi dan, koji je isto slikovnica o autizmu, ali ćemo tvrtka podijeliti djeci. Mm-hmm. I isto tako u subotu ispred Zorin doma u 11.45 imat ćemo radionice, inkluzivne radionice za djecu, kada ćemo isto djeci dijeliti tvrtka, tako da u svakom slučaju tvrtko će doći do puno djece. Sjajno. Idemo se još jedan put kratko odmoriti, onda ćemo čuti još detaljan raspored što nas čeka ovog vikenda. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Jasmina Kundić i Ivana Francišković Olorom su danas moji gosti.
Za vas koji ste se tek sada priključili, u petak započinju zapravo aktivnosti u sklopu nekoliko dana u kojima obilježavate ovaj spomenuti, već sam ranije rekla, 2. travnja, dakle Svjetski dan svjesnosti o autizmu. Koje to aktivnosti ćete sve imati? Pa da, mi sada nam je to već, ja mislim, 3. ili 4. godina da provodimo festival autizma. To uvijek je tu više aktivnosti na festivalu autizma i nastojimo makar jednu, kroz jednu aktivnost pokazati što, za što je autistična osoba sposobna. Znači, nešto što imali smo, ne znam ako se sjećate, jedne godine mladog bubnjara koji je svirao sa Nepalcima. Da, točno. Da, e sad ćemo imati ovako, ali idem po redu. Znači, knjiguljica u petak, vrijeme je za priču, slikovnica Plavi dan, i to je u biti jedna jako slatka priča o djevojčici koja jako voli plivati. I Plavi dan je zapravo dan kada ide ona na plivanje. I u jednom trenutku se nešto dogodi, ona ne može na plivanje, pa dođite čuti što se dogodi. U petak, vrijeme je za priču, knjiguljica 17.30. Subota, 1.4. je dan sa najviše aktivnosti. Tu ćemo imati ispred Zorin doma radionice. Biće likovne radionice i glazbena radionica. 11.45. U slučaju kiše selimo se u bočnu dvoranu Zorin doma. I onda na večer imamo predstavu Semafor 1.4. subota. U ponedjeljak u 2 termina, u 10 i u 12 je predstava Out, znači to je ta predstava kazališta Mala scena, u kojoj glumi dječak koji je autističan i zapravo tu želimo pokazati, eto, možemo biti i glumci iako smo autistični. I zadnja aktivnost nam je u četvrtak 6.4. isto u knjiguljici, promocija knjige Treptaji Dalibora Talajića. Dalibor Talajić je inače otac autističnog djeteta i zapravo svoju priču je prikazao kroz svoju prvu knjigu, ovo je sada već 2. knjiga, svoju priču o autizmu i život sa autizmom. Inače Talajić je onako jedan, baš je ono faca i super je da ga dođete poslušati i ne samo zbog knjige, nego i zbog načina na koji on prezentira autizam. To je onako baš, čovjek je baš inspirativan. Uglavnom, što se tiče festivala autizma, mi smo krenuli sami u tu priču negdje 2019. godine, a ove godine, evo moram, stvarno se zahvaljujem, su nam se u organizaciji pridružili i Gradsko kazalište Zorindom i knjiguljica, tako da više, eto, nismo sami. Ljudi koji žele širiti svijest, odnosno, ajmo reći, da, ljudi, ne ustanove, ljudi su se proširili, tako da evo imamo podršku i od lokalne zajednice u tom smislu. Ja bi se voljeli da imate još veću podršku. Pa da, naravno da bi voljeli. Zapravo, ono što mene najviše muči je kada organiziramo edukacije. Znači, imate školski sustav i zdravstveni sustav koji je prilično nezadovoljan sa podrškom koju oni dobivaju vezano za autizam. Onda udruga Friendofon organizira edukaciju, pa imamo jako mali odaziv. E sad, mislim da oni su prvi ti, znači i školski sustav, odnosno odgojno-obrazovni sustav i zdravstveni sustav koji, od kojih kreće nekakva edukacija, nekakvo dijagnosticiranje, i onda nažalost vidite da niti te ljude ne zanima to. Znači, to je onako jako žalosno. Evo, stvarno moram, onako, ne bih htjela da se neko osjeti baš sad ekstremno prozvanim, ali moram ovo danas izgovoriti. Znači, na toj konferenciji koju su organizirali odrasli autisti u ponedjeljak, su sudjelovali profesori, zdravstveni stručnjaci, znači bio je jedan psihijatar iz Švicarske koji se cijeli život bavi autizmom i naravno razvija neke metode i sve. Znači, iz Karlovačke županije se nije niko pojavio od medicinske struke. Meni to onak, ja imam problem s tim. Vi nam trebate biti prva podrška. Ako se vi ne educirate, a ne educirate se, kao što vidim, kud ćemo mi? Ne mogu... U Zagreb. Da, u Zagreb, ali... Do kojeg ne možete doći samo tako da pripadate Karlovačkoj bolnici. Ne samo to, nego nemaju svi roditelji uvjeta za otići u Zagreb.
Absolutno. Nažalost, samo oni koji imaju uvjete i financijske mogućnosti mogu djetetu priuštiti i određene terapije i određenu dijagnostiku, a ostali koji nemaju, eto, osuđeni su na stanje kakvo imamo tu. Nažalost, tako je sa svim stanjima, bolestima u Hrvatskoj, tako da to je nešto na čemu najviše trebamo raditi. Hvala vam puno što ste bili danas moji gosti. Naše vrijeme je isteklo. Evo, nadam se, Jasmina, da ćete u neko dogledno vrijeme barem malo uspjeti doći do onih koji su vama kao roditeljima, i to i djeci i mladima i odraslim ljudima najpotrebniji, i da nas oni zapravo čuju, slušaju, da razumiju što vi radite, zašto radite, i da će svjesnost u društvu zapravo prema autističnim osobama biti bolja sa više razumijevanja. Evo. Pa hvala i vama, mi ćemo i dalje biti glasni i raditi sve što smo isplanirali. Ništa, Ivana, poradi malo na tom glasu. Treba samo malo glasnije. Sve radiš fantastično, samo malo glasnije. Da, inače, Friendofon, mislim da zapravo sve o čemu pričaš već radi jako dobro. Ako uzmemo u obzir da je to udruga koja postoji zapravo samo nekoliko godina, iza toga stoji silan entuzijazam i volja, i mislim da si sama sebi dala podršku kroz rad u Friendofonu i svemu što si doprinjela. Da. Ja ću morati Ivanu za grlica. Ali jako je važna njezina pohvala, jer žena je u udrugama cijeli život, pa ako dobiješ od takve iskusne osobe pohvala, onda si onak, kao dobro radimo. Tako da, sigurno ostavljate dobar i pozitivan trag u društvu. I evo, za kraj samo ćemo zahvaliti Karlovačkoj županiji, Zakladi ICF na podršci izdanju slikovnice Tvrtko Sakupih sve. Čitajte slikovnicu i podržite festival autizma. Dodala bi samo jednu stvar što se tiče ovoga, Ivana, što si rekla. Spomenula si entuzijazam i volja stoji iza udruge Friendofon. Pa ja se nadam da će taj entuzijazam i volja upravo potkrijepiti ovo što sam ranije rekla, da će doći do onih koji trebaju čuti ovo o čemu mi razgovaramo, da ne bi slučajno ta volja i entuzijazam s godinama splasnuli. Evo, hvala vam puno na današnjem gostovanju, hvala vama na današnjoj pozornosti, a ovo sve ostalo već znate. Družimo se sutra u isto vrijeme na istome mjestu.